U mojoj izgubljenoj duši crni plamen gori. Izbjegavam svjetlo i boravim u tami. Družim se sa vješticama i demonima. Mračno nasljeđe kao tajnu u srcu nosim. U tami sam našao svoju izgubljenu istinu. Ona me štiti u svom majčinskom zagrljaju. Samo rijetki će u tami naći svoj spas. Mnogi se gube u toj beskrajnoj samoći. Često dolazim do tog tajnovitog praga tame. Tamo gdje svjetlo susreće zagonetni mrak. Promatram razbijene snove i uništene živote. Na mjestu gdje se i anđeli boje gaziti. Tvoj sam mračni feniks koji se diže iz pepela. Jašem na krilima smrti i bježim iz groba. Prkosim vrtlozima u dubinama bez dna. Oko mene stvorenja lišena svih osjećaja. Iščupat ću strijelu iz dubine tvoga srca. Slomit ću je na pola i baciti zauvijek. Oslobodit ću te zagrljaja ovog pakla. Ali ćeš ostati zauvijek zarobljena u sebi. Nekad poželim da ne čujem poziv i vapaj, da se oglušim dok me za pomoć zoveš. Koliko sam puta gledao kroz vrata smrti, ali taj kotač sudbine vrti se uvijek u krug. Naučen sam živjeti u ovoj svojoj tami, bez svjetlosti koja zasljepljuje oči. Hladni zidovi beskonačnosti nisu za svakog. Ti kopaš uzalud i tražiš ključ moga srca. Ne možeš me izbaviti iz ovog mračnog svijeta. Moja sudbina je davno ovdje zapisana. Znam da ljubav tražiš, ali ja nisam za tebe. Ne možeš me imati i zato nemoj vrijeme gubiti. Pođi u miru dok još ima snage u tebi i ne okreći se dok odlaziš ranjenog srca. Jednom si voljela svog mračnog feniksa. Sada bježi, jer svjetlost te čeka. Meni ostaje samo mrak.